ću na kraju samo spomenuti da... Mladi i održivi turizam, tema je to današnje rasprave i panela u organizaciji Ureda Europskog parlamenta u Hrvatskoj. Sportova sam bila mentorica i to su mi nekako osobni i najdraži. Nakon krize turističkog sektora uzrokovane pandemijom koronavirusa, naširoko se priča o nužnoj transformaciji te gospodarske grane, zelenom turizmu i održivosti. U Europi je direktno ili indirektno 27 milijuna ljudi uključeno u turistički sektor. Dakle, to je gotovo 12%, mi trebamo razmišljati o tim ljudima i o promjeni koncepta, zapravo načina provođenja turizma. Europska komisija napravila je procjene da bi nam trebalo oko otprilike 161 milijun eura kako bi se turistički sektor vratio na one predpandemijske godine ili brojke. Iako se o problemima turističkih djelatnika govori već dulje vrijeme, Europska unija odlučila je održati niz rasprava i građanskih panela na kojima građani mogu razmjenjivati ideje, povezivati se, predlagati rješenja i inicijative. Znači, Europska unija se odvažila ući u razgovor s građanima. To je nešto što je vrlo važno napomenuti. Jedno su građani koji biraju na izborima, a drugo je kontakt s građanima u periodu između dvaju izbora. I to je svrha ove konferencije. Uključiti građane, čuti njihove dnevne probleme, manje nas zanima institucionalni problem, institucionalne promjene, više nas zanima ono što tišti građane svakodnevno. Rezultat panela, rasprava i konferencija bi trebao biti potpuna reforma europskih društava i gospodarstva. Ono što želimo doprijeti do krajnjeg građana, bilo na otocima, bilo u brdima, planinama, želimo čuti čak i one koji su euroskeptični, čak i one koji ne podržavaju europski projekt, da vidimo što stoji iza njihovih ideja, da ih, želimo ih oslušati, jer ovo je više vježba slušanja. Nakon vježbe slušanja, dio prikupljenih prijedloga trebao bi biti objavljen na digitalnoj platformi konferencije. Nego hoteli, znači hoteli su imali veći hotelski smještaj, imao veći pad. I dok europski zastupnici, županijski i gradski čelnici o spasu turizma raspravljaju na panelima i konferencijama, konkretne mjere, zaključci i pomoći toj gospodarskoj grani tek se očekuju.